Pa dragi Luka, ajde ti nama sad se za naše gledalce lagano predstavi, za one mlađe možda koji te baš dovoljno ne poznaju. Reci nam otkud dolaziš. Ja sam Luka Kunić, imam 13 godina, idem u osnovnu školu Zlatar Bistrica u 7. razred i vozim motokros. Luka je nosioc zlatne kacige. On je znači uspio biti 3 puta za redom prvak države i zbog toga je nagrađen za 2018. godinu sa zlatnom kacigom. Luka, reci mi u kojim si to klasama nastupao i kak je otprilike izgledala ta tvoja i zadnja 2018. godina? Ba, bio sam prvi 2 put u klasi 65 i onda sam morao iti u veću klasu 85 i tam sam pobjedila u superkrosu i dobila sam zlatnu kacigu. Ja ti čestitam, evo, ime svih nas koji te pratimo, želimo ti još puno takvih uspjeha. Reci mi Luka, sa tobom radi gospodin Nenad Šipek. Mi koji duže smo u tom sportu znamo da je on bio i prvak Europe. Naravno, pored tvoga oca koji te prati, koji ti ovo sve pokušava stvoriti uvjete i napraviti da se ti možeš otprilike normalno baviti sportom, reci mi kakav je Nenad kao trener? Nenad Šipek mi je trener, treniramo skupa 3 godine i on mi je i veliki uzor, isto kao i tata. Luka, koliko vas nastupalo prošle godine u tvojoj klasi vozača i koji ti je bio najveći konkurent za osvajanje naslova prvaka? Nastupalo nas je 8, a najteža konkurencija su mi bili David Petanjik, Patrik Ujčić i Mija Ribić. To su sve mladi vrhunski sportaši, ljudi, stvarno vam želim svima, ja bi da budete vi svi prvaci ako može, ali samo može jedan, a to si sad u ovom slučaju ti. Luka, tvoji nastupi u Hrvatskoj su nagrađeni. Znam da si nastupao i na nekim međunarodnim utrkama u 2018. Pa možeš li mi malo reći koje je to prvenstvo i kako si završio na tom prvenstvu? U jugoistočnoj Europi sam završio sve ukupno 2. U zoni sam vozio Hrvatska, Srbija, Bugarska, Mađarska i Grčka. Kakvi su ti bili rezultati? Imao si i neka postolja, jel? Da, u svakoj trke, na trke sam uvijek bio u top 5, ali ipak završio sam na kraju 2. Pa vice prvak na međunarodnom natjecanju je za svaku pohvalu. Bravo, Luka. Hvala. Nastupao sam za reprezentaciju Hrvatsku u Poljskoj. Tamo sam osvojio 10. mjesto. Odlično, znači kao član hrvatske reprezentacije. Luka, reci mi tvoj razlog posjete Podravini. Znam da vi u Zagorju imate stvarno puno staza i izvanrednih staza. Ova staza se ne može mjeriti sa stazama kod vas gdje su skokovi, gdje je razlog tvoj dolaska u Podravinu je koji? Pa tu je ipak pjesak, mekša podloga, a kod nas je sad zima, tvrda je, smrznuti da, tereni su, a to je onak mekano sve, ne mre se baš lagano tak smrznuti i onda je tu puno bolje nek tam gdje je led. Ali zahtjevno je, jel? Da, pa tu crpi puno jako snage, jer ima te baš dionice gdje treba baš potezati motor, svu snagu, da, i onda se crpi jaka energija. Luka, reci mi s kojim motorom ćeš nastupati ove godine? Nastupat ću sa Yamahom 85 i možda ću dobiti 2019. godinu. Pošto se vozi prvenstvo Hrvatske na različitim stazama,
Koja ti se staza recimo u Hrvatskoj sviđa onako, pa, u tim natjecanjima, koja ti leži onak? Pa u Hrvatskoj mi leži jedna staza Petrička, tam ima jako velike skokove i baš je dobra, ima dobre putanje i sve skoke. Voliš gdje su veći skokovi, to ti ono leži. Tu si vjerojatno malo u prednosti pred ostalima. Pa da, valjda. Fascinantno da neko sa 13 godina već ima ovakve rezultate. Ovo je stvarno meni ugodno razgovarati s tobom, Luka. Pa onda te moram pitati što pitam i ove jako iskusne vozače, pošto si već prošao puno inozemstva. Reci mi, u inozemstvu koja ti je staza bila zanimljiva, gdje si se ono ugodno osjećao i koja ti leži? Pa to je staza u Srbiji, u Kruševcu, tam ima jako isto velike skokove i tam ljudi govore isto kao u Hrvatskoj. Pa se razumijete, lakše se sporazumijete, zanimljivo. Reci, u 2019. što planiraš sve voziti, gdje ne planiraš voziti i koje su to nastupi? Vozil budem prvenstvo Hrvatske, jugoistočnu zonu i neke trke Zagorja. Evo Luka, ja ti želim stvarno da uspiješ u svojem naumu, da budeš opet prvak. Želim tebi, tvojemu tati, tvojemu treneru i cijelom tvojem timu puno uspjeha u 2019. godini. Hvala ti na ovom intervjuu.